Biblija i znanost su prijatelji, a ne neprijatelji. Jeste li znali da Biblija i znanost zapravo mogu ići ruku pod ruku? Na primjer, Biblija govori o tome da svemir ima početak, a znanost potvrđuje da je svemir primjerice negdje započeo. Vidite, Biblija kaže da je na samom početku Bog stvorio i nebesa i zemlju i sve što je u njima. Ovo nije samo drevna poezija, već je to uistinu izuzetno krajnje usklađeno s onim što smo otkrili čak i u znanosti. Razmislite o složenosti DNK, prostranstvu svemira, preciznim uvjetima potrebnim za život, finom podešavanju ovog svemira, gdje bi čak i male varijacije u fizičkim konstantama mogle učiniti život ovdje nemogućim. To sugerira inteligentnog dizajnera. Uvid Biblije u podrijetlo svemira usklađen je s našim znanstvenim razumijevanjem na način koji nas izaziva da dublje razmislimo. Dakle, istražimo više primjera gdje se znanost i Biblija ne sukobljavaju, već se zaista lijepo složeno nadopunjuju. Pratite za više uvida i otkrijmo zajedno harmoniju između vjere i znanosti.